šibenski biskup Ante Ivas bogoslova Ivana Soldu zaredio je za đakona šibenske biskupije u prošlu nedjelju u katedrali Svetog Jakova. Taj događaj plod je molitve vjernika šibenske biskupije. Obred ređenja započeo je predstavljanjem kandidata. Nakon homilije ređenik je položio zavjete. Hoćeš li da polaganjem mojih ruku i darom Duha Svetoga budeš posvećen za služenje u crkvi? Hoću. Hoćeš li s poniznom ljubavlju službu đakonata vršiti na pomoć svećeničkog reda i na korist kršćanskoga puka? Hoću. Hoćeš li o tajstvo vjere, kako veli apostol, čuvati u čistoj savjesti i tu vjeru propovijedati riječju i djelom prema evanđelju i crkvenoj predaji? Hoću. Hoćeš li kao znak svoga predanja Kristu Gospodinu trajno čuvati tu odluku beženstva radi kraljevstva nebeskoga u službi Bogu i ljudima? Hoću. Hoćeš li čuvati i razvijati duh molitve, vlastit svome načinu života i u tom duhu vjerno obdržavati službu časova prema svome staležu zajedno s Božim narodom i za njega, dapače za čitav svijet? Hoću. Hoćeš li svoj život neprestano suobličavati s primjerom Krista, čijim ćeš tijelom i krvlju raspolagati na oltaru? Hoću, s Božjom pomoć. Obećavaš li meni i mojim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji je u tebi započeo dobro djelo, neka ga i dovrši. Dok je cijela zajednica molila litanije svih svetih, đakon je ležao prostrt na tlo, nakon čega je na njega ruke položio biskup Ivas. Potom je novozaređeni đakon obukao štolu i dalmatiku, simbole đakonske službe. Ivane, primi Kristovo evanđelje kojemu si postao navjestitelj. Nastoj vjerovati što pročitaš, učiti što uzvjeruješ i živjeti što učiš. Bog treba vjerodostojne poslužitelje njegove osobe i riječi, istine i puta. Bog treba službenike crkve, đakone, vjerne, postojane i vjerodostojne. U one dane dođe riječ Božja Ivanu, sinu Josipa i Željke, u gorju naše Bosne. Dođe mu riječ Gospodnja da siđe na obale hrvatskog Jordana, rijeke Krke i mora Jadranskoga, da mu bude glasnikom, poslužiteljem, da bude đakonom u njegovoj crkvi koja je u biskupiji Šibenskoj, da se pridruži mnogima koji su se odazvali i od kojih su večeras zajedno s nama i sa svojim bratom Ivanom. Dragi Ivane, s radošću očekujemo tvoj hoću i tvoj obećajem. Neka ti Gospa naša majka Marija bude vjeroučiteljica i zagovornica, zaštitnici naše biskupije. Neka te čuvaju sveti Mihovil Arhanđeo, sveti Jakov apostol i sveti Kristofor mučenik.
Sveti Nikola Tavilić, naš sugrađanin, sada sugrađanin neba, neka te štiti svojim zagovorom. Ivan Soldo rodom je iz Župe Srce Marijino, Skopljanska Gračanica, Uskoplje. Rođen je 24. lipnja 1978. godine u Bugojnu. Sjemenište je završio u gimnaziji Petar Barbarić u Travniku. Diplomirao je 2011. godine na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Sarajevu.